Evo, dakle, što se tiče ovog sastanka opozicije, mi podržavamo inicijativu o osnivanju istražnog povjerenstva. Naravno, ona će doći tek na dnevni red, 2 mjeseca mora biti u proceduri tek nakon nove godine, zato smo išli s ovom našom inicijativom da prikupimo 30 potpisa oporbe, dakle da na dnevni red već idući tjedan nakon obilježavanja žrtve Vukovara i sjećanja na Vukovar dođe glavna državna odvjetnica ovdje u Hrvatski sabor da odgovori na pitanja koja se sada otvaraju, tiču se toga da USKOK očito nije odradio svoj posao. Sad su to potvrdili iz Ureda Europskog javnog tužitelja, gdje se pokazuje zapravo da je taj predmet bio mrtav, da ga je Ured Europskog javnog tužitelja povukao i da USKOK i DORH nisu odradili svoj posao, a da je gospođa Marušić u video izjavi iz USKOK-a zapravo obmanjivala javnost, ali ne samo ona, nego i zastupnici iz redova HDZ-a, i vidimo ovdje jedno koordinirano medijsko djelovanje HDZ-a, DORH-a i USKOK-a, gdje zapravo zajednički nastoje obraniti neefikasnost naših institucija i ovu sramotu koju smo doživjeli, dakle da nam Ured Europskog javnog tužitelja zapravo uhićuje bivšu ministricu i članicu predsjedništva HDZ-a. Druga točka koju sam ja inicirao bio je zajednički stav oporbe oko COVID potvrda. Tražio sam da zajedno ustanemo protiv toga jer COVID potvrde nemaju nikakvog smisla. Uostalom, predsjednik kojeg su oni podržali, znači SDP, pa čak i platforma Možemo, je istog stava, ali evo SDP nije i zeleno-lijevi blok nisu željeli podržati ovu moju inicijativu da zajednički nastupimo kao opozicija protiv COVID potvrda. Složili su se jedino s tim da je sve te odluke trebao donijeti Hrvatski sabor, čime su zapravo potvrdili da je to sve protuzakonito i neustavno, ali evo očito nemaju hrabrosti i ustati protiv ove samovolje stožera i ovih suludih mjera koje našim građanima oduzimaju ljudska prava i slobode, a bez ikakvih konkretnih i razumskih razloga, jer COVID potvrde dopuštaju i svojevrsna su potvrda onima koji su možda zaraženi da šire virus, jer ako ste cijepljeni ne znači da niste možda zaraženi, a diskriminiraju necijepljene jer se oni moraju testirati kako bi pristupili institucijama, kako bi pristupili svom radnom mjestu. Moć će biti na braniku ljudskih prava i sloboda kao što smo bili i od početka ove krize. Ako ima